županiji u gradu Križevcima, pa idemo onda u Sveti Petar Orehovec. Idemo u onaj dio županije koji je dio druge izborne jedinice. Dobro je poznato da je Koprivnica i kraj oko Koprivnice sada dio četvrte izborne jedinice. I bilo mi je danas važno susresti se sa građanima ovdje, naravno sa članovima i simpatizerima HDZ-a. Bili smo na tržnici, bio sam na lokalnom radiju. Sada sam sa našim članicama i članovima popio kavu, malo razgovarao s ljudima, idemo još u Hedonu da vidimo kako napreduje taj projekat koji vode osobe s invaliditetom. I sa dosta optimizma gledam na iduće dane i uvjeren sam u pobjedu Hrvatske demokratske zajednice na izborima. Pa zato što s jedne strane imamo ljude koji su se dokazali protekla dva mandata i zaštitili i građane i državu od svih velikih kriza. Podsjetio bih i na Agrokor, podsjetio bih na COVID-19, na dva razorna potresa, pa onda na ratove u Ukrajini i Bliskom istoku koji su poremetili dobavne pravce i hrane i energenata. I vlada predvođena premijerom Plenkovićem na sve te izazove odgovorila je tako da je zaštitila naše građane. Istovremeno, ne samo da su građani zaštićeni, nego je došlo do nevidljivog povećanja plaća, mirovina, socijalnih prava. Napravljeni su i veliki projekti kao što je Pelješki most koji je teritorijalno spojio Hrvatsku, LNG terminal koji je osigurao energetsku neovisnost Hrvatske, čitav niz velikih. Dakle, imamo postignuća i imamo plan što ćemo činiti dalje. Dakle, naša predviđanja su i uvjereni smo da ćemo dosegnuti to, a možda i više, da prosječna plaća dođe do 1600 eura, prosječna mirovina do 750 eura. Imamo čitav niz mjera koje se odnose na jačanje obitelji i poticanje demografskih mjera. Jedna od tih mjera je da za svako novorođeno dijete majka će dobiti godinu mirovinskog staža, dakle, radit će godinu dana kraće, ali to će joj ući u staž. Što se tiče poljoprivrednika, planiramo angažirati nove hektre do sada zapuštene zemlje, isto tako važno za ovaj kraj. I za razliku od konkurencije koja je uglavnom govori negativno, destruktivno, rušilački, ne nudi u stvari nikakve ozbiljne, niti ekonomske politike, niti razvojne politike, nego cijelu kampanju sveli su na vrlo agresivne i vulgarne napade na HDZ. Tu naravno predvodi ih predsjednik Republike koji uopće nelegalno sudjeluje u cijeloj toj kampanji. I dakle, građani ovdje imaju izbor. Žele li odgovorne, ozbiljne ljude koji su se dokazali, koji imaju plan kako dalje, ili one čiji je jedini program destrukcija i rušenje. Dakle, mislim da je odabir dosta jasan, ali naravno, kroz ovih idućih 14 dana mi ćemo nastaviti tumačiti naše politike i boriti se za povjerenje naših.